Najavih i jednu javno-zdravstvenu akciju. Tea Mihanović čeka nas na Maksimiru. Hrvatski Crveni križ u suradnji s gradskim društvom Crvenog križa organizira završni događaj u povodu Svjetskog dana mentalnog zdravlja pod nazivom Mentalno zdravlje univerzalno ljudsko pravo. Tea, što se sve događa na Maksimiru? Pa na Maksimiru se nalazimo ispred kafića Crvenog križa gdje se obilježava Svjetski dan mentalnog zdravlja. Naime, još prije 2020. godine i prije pandemije, prema podacima Crvenog križa, čak svaka osma osoba na svijetu imala je problema s mentalnim zdravljem. No nakon 2020. i pandemije, te kroničnog stresa koji je ona donijela, to se intenziviralo, pa danas ljudi sve češće prijavljuju posebno anksiozne i depresivne poteškoće koje su porasle za čak 25%. Više u svemu tome reći će nam psihologinja Crvenog križa. Dobrodošli u program. Hvala. Možete li vam reći što se danas ovdje obilježava i što građani mogu dobiti u ovom vašem kafiću i s kim se mogu konzultirati? Pa evo, mi danas obilježavamo Svjetski dan mentalnog zdravlja koji je zapravo bio 10.10. ali nekako smo mi napravili kroz cijeli tjedan različita događanja po cijeloj Hrvatskoj u društvima našeg Crvenog križa. I ono što smo napravili je zapravo da smo htjeli približiti mentalno zdravlje i naše timove za psihosocijalnu podršku općem građanstvu, s obzirom da je tema ovogodišnjeg dana mentalnog zdravlja da ono univerzalno ljudsko pravo. Ono što mi imamo ovdje, što vidite iza mene, su zapravo, mi smo postavili stolove gdje građani mogu doći popiti kavu. Napravili smo odvojeno i za djecu, tako da većinom ljudi koji dolaze u park Maksimir su ljudi iz obitelji sa djecom i mogu, djeca se mogu igrati s našim volonterima, a roditelji mogu popričati o onome što ih muči ili razgovarati općenito o mentalnom zdravlju, zapravo o čemu god žele u ovom trenutku. I danas ćemo biti ovdje zapravo do 12 sati, razgovarati s ljudima o njihovim teškoćama. Gdje se građani danas još mogu konzultirati s psiholozima u Hrvatskoj? Pa evo, osim u Zagrebu, ono što isto ovakva događanja imamo u Dubrovniku, na placu Gruž, također u Valpovu, u parku ispred Crvenog križa, a tijekom tjedna su bile zapravo događanja na različitim lokacijama, a danas je završeno događanje. Zadnjih se godina suočavamo s velikim krizama od pandemije preko rata u Ukrajini i ekonomske krize, pa evo ovaj tjedan ponovna eskalacija sukoba Izrael-Palestina. Kako da se ljudi suoče sa svim tim? Što mogu napraviti za sebe? Pa ono što je vrlo važno, već ste nabrali nekoliko kriznih događaja koji su dogodili u posljednjih čak godinu dana, je da građani zapravo doziraju informacije koje primaju, pogotovo kad je riječ o djeci, jer djeca su često sklona i gledati što se događa na internetu, provjeravaju, scrollaju bez da roditelji znaju. I tu je važno dozirati ono što čitaju i koliko čitaju. Nekako mi uvijek preporučujemo da se vijesti gledaju jednom do dva puta dnevno, ne češće od toga, i zapravo da se tu dobiju informacije koje su potrebne, jer nažalost često su informacije koje dobivamo iz tih zemalja vrlo teške i teške za sve ljude koje se, ono što je zapravo podsjećaj na rat koji se događa u Republici Hrvatskoj prije, tako da može biti okidač možda i za neke druge teškoće ljudima u Republici Hrvatskoj. Koliko je digitalizacija i sve češće korištenje mobitela, vidimo da djeca scrollaju od jutra do mraka, koliko to može utjecati na njihovo mentalno zdravlje za budućnost? Pa svakako utječe. Ja bih rekla da smo nekako suočeni sa novim dobom, nekom gdje možda mi nismo, koji smo odrasli, odrastali prije, i teško nam je možda shvatiti na koji način se zapravo nositi sa svim tim događajima, ali svakako je važno da roditelji znaju što djeca čitaju na internetu, i ono što se mi trudimo uvijek reći je da ponekad djeca puno više znaju nego mi odrasli i znaju gdje naći informacije koje možda nama nisu toliko poznate, ali važno zato s njima razgovarati o tom, pitati ih o tome što oni znaju o tome, i onda zapravo kritički promišljati o informacijama koje dobivaju sa interneta. Zadnjih nekoliko godina u svijetu se sve više govori o mentalnom zdravlju. Dojam je generalno da Hrvatska često kaska za zapadom, pa kako stojimo po ovom pitanju? Jesu li se Hrvati više otvorili kad je riječ o traženju pomoći?
Pa prema našem iskustvu jesu, pogotovo nakon pandemije 2020. godine koja je započela i sada zapravo ljudi sve više su skloni potražiti stručnu pomoć, što je dobro jer smo otvoreni prema razbijanju stigme o mentalnom zdravlju, jer mentalno zdravlje prestalo biti tako velika tabu tema. Naravno i dalje je, ja bih rekla, pogotovo kod starijih osoba možda koje nismo toliko upoznati i nismo toliko kao mladi bili educirani o važnosti mentalnog zdravlja, ali imamo dojam da se mladi sve više otvaraju prema toj temi i da puno više su otvoreni, spremni su pričati o svojim teškoćama, žele razgovarati i sa stručnim osobama, ali i sa osobama zapravo od povjerenja s kojima mogu razgovarati o svojim teškoćama. U ovako ubrzanom svijetu svi često osjećamo stres, umor, pa kako razlikovati takve probleme od stvarne anksioznosti, odnosno kada potražiti pomoć stručnjaka? Da, evo, jesmo skloni smo zapravo sve više osjećati takve stvari i mislim da je sve više ljudi svjesno toga da prolazi kroz različite stresne, traumatske situacije. Ono što je važno da se potraži stručna pomoć je kada te teškoće počnu ometati svakodnevni život. Dakle, kada više ne možemo funkcionirati svakodnevno, onda je važno se javiti svom liječniku obiteljske prakse, javiti se psihologu, bilo kome zapravo s kim možemo razgovarati. Naravno, prije te stepenice uvijek možete razgovarati s osobama od povjerenja, sa vašim prijateljima, obitelji ili bilo kojom drugom osobom koju imate povjerenje zapravo u vašem okruženju. No, nažalost, ljudima, posebno u Hrvatskoj, je često teško potražiti pomoć i priznati da prolaze kroz teško razdoblje. Pa gdje se mogu diskretno obratiti, kojim institucijama za stručnu pomoć? Pa ono što je vrlo važno zapravo i prva stepenica liječnika obiteljske prakse, jer on se on može uputiti dalje za traženje druge vrste stručne pomoći, bilo to psihijatar, psiholog ili neka druga zapravo institucija. Sad u različitim gradovima je različito dostupna zapravo psihološka pomoć. U gradu Zagrebu je moguće to potražiti u Centru za mentalno zdravlje, pri domovima zdravlja po najnovijem. U nekim drugim gradovima također domovi zdravlja imaju psihologe, imaju stručnjake, centrima za socijalnu skrb, koji također, iako se nisu poznati po tome, ali također se mogu obratiti osobe ako je potrebna takva vrsta pomoći. I za kraj, pred nama je jesen, zima, često period koji svima nekako donosi teže razdoblje, neka promišljanja, pa možda da nam date savjet za kraj kako se nositi sa svakodnevicom i što napraviti za sebe svakog dana kako bismo se bolje osjećali i riješili neke svoje probleme. Pa da, evo nekako, mislim da smo se navikli na ovo duga sunčana razdoblja, pogotovo ove godine. Ono što je važno, mi smo danas u parku Maksimir, da ljudi pokušavaju što biti fizički aktivni. Naravno, ne previše, ali zapravo toliko da se mogu aktivirati, da se bave nekim drugim kognitivnim zadacima, poput rješavanja križaljki, igranje društvenih igara sa svojim prijateljima, druženje sa prijateljima, u biti bilo što im pomaže da ostanu fizički i kognitivno aktivni, čitanje knjiga, igranje sportova, u biti bilo što im pomaže da što zdravije se nose sa ovom situacijom. Hvala puno. Kao što smo čuli, danas u Maksimiru možete doći potražiti pomoć, razgovor, što god vam treba na ovaj sunčan dan u Maksimiru i prošetati i napraviti nešto dobro za svoje mentalno zdravlje. Hvala ti, Teja. Važna tema, a evo i poziv svima u Maksimir.